Na čelu stranih predstavnika dolaze poslanik Velikog Njemačkog rajha, preuzvišeni Siegfried Kasche, i predstavnik Kraljevine Italije, preuzvišeni Raffaele Casartano. Burno pozdravljen od prisutnih, doglavnik Marko Došen preuzima predsjedništvo i otvara sabor, predloživši izaslanstvo od 19 članova koji će poći po poglavnika i zamoliti ga da dođe u sabornicu i otvori Hrvatski sabor. Vi ste pozvani da ovdje u Hrvatskom državnom saboru poradite za dobro hrvatskoga naroda. Njegovo je najveće dobro danas njegova državna nezavisnost. Radi toga je i najveća dužnost vaša sav svoj rad usmjeriti na to da nakon tolikog vremena teško stečena nezavisna država Hrvatska ostane osigurana za buduća pokoljenja i za sva vremena i da nikada više našom zemljom tuđin ne zagospodari. Prepun sam nade da ćete vi u potpunom dostojanstvu, svjesni dužnosti prema narodu i državi, spremno i oduševljeno u požrtvovnom radu koji vas čeka svoje državstvo ispuniti. Neka svemogući spusti svoj obilni blagoslov na vaš rad za čast i za sreću hrvatskoga naroda i za nezavisnu državu Hrvatsku.